Slušajte podcast Duhovna misa o Hrvatskog radija svaki dan. Duhovna misa. Urednica je Blaženka Jančić. Govori Anto Gavrić, Dominikanac. Dominikanski red dao je velik doprinos na vjerskom, evangelizacijskom, ekumenskom, znanstvenom i kulturnom području u hrvatskom narodu. Samostani su bili središta duhovnog i intelektualnog života. Dominikansko generalno učilište, osnovano u zadru 1396 godine prvo je hrvatsko sveučilište u povijesti dominikanskog reda i u hrvatskom narodu vidljivi su plodovi svetosti Blaženi Augustin Kažotić, kojeg crkva danas slavi i zahvalno se spominje o 700. obljetnici njegove smrti, jedan je od najsnažnijih i najdragocjenijih likova osamstoljetne dominikanske prisutnosti u Hrvatskoj, ali i crkve u Hrvata, hrvatske povijesti i kulture. Rođen u Trogiru, studirao na sveučilištu u Parizu, prožet naukom sv. Tome Akvinskog, papa Benedikt XI. imenuje ga Zagrebačkim biskupom 9. prosinca 1303. godine. Augustin Kažotić bio je zagrebački biskup 19 godina do 1322. godine. Svim se žarom i neumornim radom dao na obnovu vjerskog, moralnog i kulturnog života svoje prostrane biskupije. Proveo je liturgijsku obnovu, uveo obvezi zajednički časostlov za sve članove stolnog kaptola, unaprijedio liturgijsko pjevanje, brinuo se za odgoj i izobrazdu svećenika, često obilazio biskupiju, organizirao hodočašća, propovjedao, širio štovanje blažene djevice Marije, organizirao tri biskupijske stinode, branio prava i slobodu crkve, prava siromašnih, te mirio sukupljene strane prosvjetitelj naroda i organizator školstva u Zagrebu, biskup kažuti se obilno koristio svojim prirodoznanstvenim i medicinskim saznanjima za poboljšanje i higijenskih i zdravstvenih uvjeta života vjernika svoje biskupije. Reformirao je katedralnu školu i pokazao iznimnu socijalnu osjetljivo za siromašne učenike. Osnovao je i uzdržavao karitativne ustanove za pomaganje siromasima. U stalom susretu s ljudima na marginama i periferijama, siromašnima i prezaduženima, seoskim pukom, zagrebački se biskup podlučno i odvažno suprotstavljao pohlepnim velikašima i samom hrvatsko-ugarskom kralju Kalu Robertu Anžuvincu kao izaslanik zaslanik ugarsko-hrvatskih biskupa, Kašutić je u Avinjon upoznao papu Ivana 22. s teškim crkvenim i društvenim prilikama u Ugarskoj i Hrvatskoj. Nakon toga, kralj mu je zabranio povratak u biskupiju, a Kašotić je postao primjer političkog prognanika. Tijekom gotovo četverogodišnjeg boravka na papijsko dvoru u Avignonu kao papijski teolog uključio se u važne rasprave i napisao dva traktata o aktualnim teološkim i socijalnim problemima, o siromaštvu i o praznovjerju. Papa ga je 1322. imenovao biskupom u Lučeri na jugu Italije. Djelovanje biskupa Kažotića nije bilo usmjereno samo na obnovu grada, nego na dasvena duhovni i kršćanski preporod Lučere i cijeli biskupije nakon dugoga razdoblja islamske prisutnosti. Kažotić se pokazao kao preteča duha tolerancije, miru ljubivog suživota između različitih naroda i religija – poticao je ekumenizam i dijalog te ostao svijetli primjer mirotvorca, iskreno se pouzdavajući u obnoviteljsku snagu evanđelja. Umro je u Lučeri na današnji dan 3. kolovoza 1323. Glas o njegove svetosti brzo se proširio. Na njegovu grobu i po njegovu zagovoru dogodila su se brojna čudesa, o čemu svjedoče njegovi suvremenici te kasniji kroničari i povisničari a Augustino svetački lik prisutan je u pobožnosti vjernoga puka kao i u liturgiji i umjetnosti sve do danas. Potvrđeno je neprekinuto njegovo štovanje, a u drugoj polovici 20. stoljeća štovanje se sve više širi po Hrvatskoj i izvan Hrvatske. To potvrđuju liturgijske knjige i predmeti brojna svjedočanstva u umjetničkim dijelima oltari, kapelice i crkve njemu u čast, te je hodočašća na grobu u Lučeri i u nacionalnom svetištu u Trogiru. O njemu su napisana i brojna dijela prvi hrvatski blaženik Augustin Kažotić, kao redovnik i biskup, u svojoj je osobi povezao brojne elemente važne i za naše vrijeme. On daje snažnu poruku o socijalnoj pravdi, razvoju i općem napretku, temeljnim vrijednostima i poštivanju dostojanstva ljudske osobe očuvanju okoliša i pitanjima praznovjerja i različitim oblicima idolopoklonstva, te o bezobzirnom podmetanju laži i neistina s ciljem da se uništi čovjeka spremne podnosio trpljenja služeći crkvi i braneći njezinu slobodu, iskazujući snažnu ljubav prema papi i Petrove stolici, njegujući iskrenu pobožnost prema blažnoj djevici Mariji. Augustin Kažotić je suvremenih danas, kao biskup Siromaha, prosvjetitelj, zaštitnik socijalne pravde i svetac društvene sloge, svojim životom nadahnjuje i obvezuje, izaziva i potiče i 700 godina nakon svoje smrti.